Ivan je bio Isusov preteča i posljednji starozavjetni prorok, asket i propovjednik. Njegovi roditelji bili su starozavjetni svećenik Zaharija i Marijina rođakinja Elizabeta. Ivanovo začeće Zahariji je navijestio arkanđeo Gabriel. Zaharija je posumnjao u to zbog svoje i ženine poodmakle dobi, te je ostao nijem do Ivanova rođenja. Blažena djevica Marija u trudnoći je pohodila Elizabetu dok je ona nosila Ivana. Ivan se povukao u pustinju kao pokornik i propovjednik. Propovijedao je blizinu kraljevstva Božjeg i pozivao ljude na obraćenje. Mnogi su se pokajali za svoje grijehe i željeli da ih Ivan krsti. Bio je odjeven u haljinu od oštre devine dlake, opasan kožnatim pojasom, a hranio se skakavcima i divljim medom. Narod ga je cijenio kao sveca i proroka, misleći da je on obećani spasitelj. Kad su ga svećenici pitali tko je i zašto krsti, odgovorio je: ja nisam Krist. Ja vas krstim vodom, a za mnom dolazi onaj koji će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Riječ ognjem podrazumijeva brojna mučeništva. Isus je došao Ivanu i od njega zatražio krštenje. Ivan ga je krstio, a tada se nad Krista spustio Duh Sveti u obliku goluba, kad je Božji glas progovorio: ti si sin moj ljubljeni. U tebi mi sva milina. Sveti Ivan Krstitelj opominjao je Heroda Antipu zbog braka s rođakinjom, a on ga je dao zatvoriti u tamnicu i odrubio mu je glavu. Sveti Ivan Krstitelj veoma je poštovan u kršćanskom svijetu. U srednjem vijeku njegov su blagdan nazivali Ljetni Božić, a njemu u čast podignute su mnoge crkve. Spomenut ćemo Lateransku baziliku, Papinsku baziliku u Rimu. Relikvije svetog Ivana Krstitelja čuvaju se u crkvi svetog Silvestra u Rimu i u Amiensu u Francuskoj.